U malom restoranu kod starih platana miris domaćih jela bio je jedini luksuz. Za Emu taj miris bio podsjetnik na odgovornost. Dok su njezine vršnjakinje uživale u izlascima, Ema je svaki slobodan trenutak nakon fakulteta provodila u kecelji. Njezina majka, čiji je osmijeh nekada grejao cijelu prostoriju, sada je ležala kod kuće boreći se s bolešću. Računi za liječenje gomilali su se brže od napojnica u Eminoj maloj torbici. Tog utorka restoran je bio poluprazan. Ema je popravljala pramen kose koji je stalno bježao iz punđe. Kad su se vrata otvorila uz glasan zvuk zvončića, ušao je čovjek koji je izgledao kao da je upravo sišao s naslovnice poslovnog magazina. Toni je bio tipični radoholičar. Njegov život mjerio se u dionicama, letovima prve klase i hladnim mramornim uredima. U ovaj zabačeni deo grada zalutao je samo zato što je glavna cesta bila zatvorena, a njegov poslovni partner insistirao je na nečem autentičnom. Kada mu je prišla s jelovnikom, Toni nije podigao pogled s mobitela. Tek kad je tiho izgovorila: "Dobrodošli, želite li prvo piće ili da vam odmah preporučim dnevni meni?" Nešto u njezinom glasu natjeralo ga je da stane. Podigao je pogled i ostao bez teksta. Nije to bila samo njezina ljepota. Iako su njezine oči bile boje jantara, već nevjerovatna snaga i dostojanstvo koje je zračilo iz nje, unatoč umoru koji joj se nazirao na licu. Ručak koji je trebao trajati 30 minuta protegao se na 2 sata. Toni je stalno poručivao, samo da bi je ponovo ugledao. Primijetio je kako kriomice gleda na sat i kako je ruka drhti. Instinkt za biznis koji mu je uvijek govorio kome može vjerovati, ovaj put mu je šaputao nešto sasvim drugo, da je pronašao osobu koju ne smije pustiti. Kad je došlo vrijeme za plaćanje, Toni je ostavio račun, ali nije otišao. Pričekao je Emu ispred restorana dok je završavala smjenu. "Znam da zvuči ludo", rekao je, dok je snijeg počeo polako padati, ali osjećam da ovaj susret nije bio slučajan. Dopustite mi barem da vas odvezem kući. Ema je bila oprezna, ali u njegovim očima nije bilo arogancije, samo iskreno zanimanje. Te večeri, dok su se vozili prema njezinom skromnom stanu, ispričala mu je o majci. Toni nije ništa rekao, ali u tom trenutku u sebi je već doneo odluku. Ne samo da će njezinoj majci osigurati najbolje doktore, već će učiniti sve da ovaj umorni osmijeh mlade konobarice ponovno postane iskren i sretan. Bogataš koji je imao sve. Tek je u malom restoranu shvatio da mu je zapravo nedostajalo ono najvažnije, srce koje kuca za nekoga. Toni nije bio čovjek koji je gubio vrijeme. Navikao je na brze odluke i još brže rezultate. Ali ovaj put je morao biti oprezan. Znao je da je Ema ponosna djevojka koja ne traži sažaljenje. Sutradan, umjesto u svoj ured, Toni se zaputio u najbolju privatnu kliniku u gradu. Pozvao je vodećeg doktora stručnjaka. "Doktore, ne pitam za cijenu. Želim najbolji tim, kućnu njegu i najsuvremeniju terapiju. Ali postoji jedan uslov.
Ona ne smije znati da ja stojim iza toga, bar ne još. 2 dana kasnije, dok je Ema brojala sitniš za mjesečnu ratu lijekova, zazvonio je telefon. Bila je to gradska zaklada za koju Ema nikada nije čula. Gospođice Ema, obavještavamo vas da je vaša majka odabrana za poseban program medicinske potpore koji finansiraju anonimni donatori. Svi troškovi operacije i oporavka su u potpunosti pokriveni. Ema je klonula na stolicu. Suze su je potekle niz lice. Bio je to blagoslov koji je čekala mjesecima. Čudo koje joj skinulo ogroman teret s ramena. Te večeri Toni se ponovo pojavio u restoranu kod starih platana. Sjeo je za isti stol, ali ovaj put nije imao mobitel u ruci. Samo je posmatrao Emu. Izgledala je drugačije. Njezini pokreti bili su lakši, a u očima je primijetio iskru nade. Kada mu je donijela narudžbu, nije izdržala. Gospodine Toni, nećete vjerovati što se dogodilo. Moja majka će biti dobro. Dobili smo pomoć. Toni se blago nasmiješio, trudeći se sakriti zadovoljstvo. Ponekad se dobre stvari događaju dobrim ljudima, Ema. Možda je to samo ravnoteža u svemiru. Međutim, Toni je napravio jednu malu pogrešku. Na stolu je ostavio svoju posjetnicu, a na njezinoj poleđini je nerazmišljajući napisao broj sobe u klinici gdje će njena majka biti prebačena. Ema je uzela posjetnicu nakon što je otišao. Gledala je rukopis, pa u broj sobe i srce joj je snažno zakucalo. Shvatila je. Nije to bio svemir, bio je to on. Toni je znao da novac može kupiti najbolje doktore, ali ne može kupiti povjerenje. Zato je umjesto skupog restorana, gdje bi se ona osjećala neprijatno, odabrao nešto sasvim drugačije. Nekoliko dana nakon što je majka smještena u najbolji mogući apartman klinike, Toni je poslao jednostavnu poruku. Večeras u 20 sati bez kecelje, bez obaveza. Samo ti i ja. Čekam te ispred. Ema je dugo stajala ispred ogledala. Obukla je jednostavnu haljinu koju je čuvala za bolja vremena. Kad je izašla, Toni je stajao pored svog automobila, ali ne u odijelu. Nosio je farmerke i običnu crnu majicu. Izgledao je manje kao nedodirljivi biznismen, a više kao čovjek koji se konačno usudio disati. Odveo je na vrh stare zgrade s pogledom na cijeli grad. Tamo je postavio mali sto sa svijećama i hranom koju je naručio upravo iz njezinog restorana kod starih platana. Htio sam da se osjećaš kao kod kuće, ali da ovaj put neko drugi poslužuje tebe, rekao je tiho, pomičući joj stolicu. Ema ga je posmatrala, pokušavajući pronaći riječi. Toni, zašto si to uradio? Moja majka, bolnica. To je previše za nekoga koga si tek upoznao. Toni je sjeo nasuprot nje, a njegov pogled više nije bio onaj hladni, proračunati pogled čovjeka iz ureda. Cijeli život gradim kule od zlata, Ema. Ljudi oko mene vide samo moj bankovni račun. Kada sam te ugledao u onom restoranu, video sam nekoga tko se bori za ono što voli, tko ne odustaje unatoč svemu.
Podsjetila si me na to tko sam ja bio prije nego što sam postao samo biznismen. Pomogao sam tvojoj majci jer sam želeo vidjeti tvoj osmijeh, onaj pravi, koji ne skrivaš od umora. Razgovor je trajao dugo. Nisu pričali o dionicama ni o dugovima. Pričali su o snovima, ona o tome kako bi voljela završiti fakultet i otvoriti malu slastičarnicu. On o tome kako mu nedostaje mir i jednostavnost. U jednom trenutku Toni je pružio ruku preko stola i nježno dotaknuo njezinu. Ema, ja nisam tvoj spasitelj. Ja sam samo čovjek koji je imao sreće da tog utorka zaluta u krivi deo grada i pronađe pravu osobu. Želim te upoznati, polako, bez pritiska onoga što sam uradio. Ema se prvi put te večeri nasmijala onim toplim, iskrenim osmijehom, koji on toliko želio vidjeti. Osjetila je da se zidovi koje je godinama gradila oko sebe polako ruše. Večer je bila savršena. Zrak prožet mirisom svijeća i tihim razgovorom. Sve dok Tonijev telefon nije zavibrirao na stolu. Obično bi ga ignorisao, ali ovaj je broj označen crvenom bojom. Signal za hitne slučajeve koji se ne odbijaju. Toni je bacio pogled na telefon. Njegovo lice, do tada opušteno i toplo, u sekundi se ozbiljilo. Radilo se o spajanju dvije ogromnih firmi u Singapuru, poslu na kojem je radio 3 godine. Ako ne poleti privatnim avionom u roku od 2 sata, cijeli projekt težak 100 miliona propašće. Pogledao je Emu. Ona je primijetila promjenu u njegovim očima. Njezino srce malo utonulo. Navikla je da se dobre stvari brzo kvare. Moraš ići, zar ne? Upitala je tiho, pokušavajući sakriti razočarenje. Tvoj svijet te treba. Toni je šutio nekoliko trenutaka, gledajući u telefon, a zatim u nju. U tom je trenutku shvatio. Ako sada ode, on će opet biti onaj isti hladni biznismen koji juri za brojkama. Ako ostane, možda će izgubiti posao, ali će zadržati osjećaj koji mu je Ema vratila. Osjećaj da je živ. Umjesto da ustane, Toni je uzeo telefon i na Eminu zaprepaštenost isključio ga potpuno. Neka propadne, rekao je mirno, odlažući uređaj u stranu. Dosta mi je toga da moj život ovisi o drugim ljudima i njihovim rokovima. Večera želim biti ovdje, s tobom. Ema ga je gledala u nevjerici. Ali Toni, to je tvoj posao, tvoj život. Ne možeš sve to riskirati zbog jedne večere sa mnom. Ema, ti ne razumiješ, odgovorio je, uzevši je za ruku. Moja firma će preživjeti s mojim potpisom ili bez njega. Ali ja neću preživjeti još 1 godinu u onoj hladnoći. Ako ne pokušam ovo s nama, Singapur može čekati, ti ne možeš. Ostatak večeri proveli su u razgovoru, koji više nije bio oprezan. Ema mu je pričala o receptima svoje bake. On joj je priznao koliko se zapravo osjeća usamljeno u svom luksuzu. Snijeg je nastavio padati nad gradom, pretvarajući krov zgrade u njihovu malu, izolovanu tvrđavu. Kad je napokon dopratio do vrata njezinog stana, Toni nije tražio ništa.
samo joj je poljubio ruku i obećao da će se vidjeti ujutro. Sljedeće jutro vijesti su brujale o skandalu u poslovnom svijetu jer se vodeći biznismen nije pojavio na ključnom sastanku. No, Toni je sjedio u bolničkom hodniku s 2 kave u rukama, čekajući da se Ema pojavi kako bi zajedno posjetili njezinu majku nakon uspješne terapije. Godinu dana kasnije miris koji se širio ulicom više nije bio samo miris stare juhe iz susjedstva. Bio je to miris svježe pečenog brioša, vanilije i najfinije kave. Na uglu mirne ulice stajao je novootvoreni prostor s velikim staklenim izlozima. Iznad vrata na elegantnoj drvenoj ploči zlatnim slovima pisalo je Nada, nazvana po Eninoj majci, koja je tog jutra sjedila u lokalu rumena u licu i potpuno zdrava, slažući salvete s osmijehom koji više ništa nije moglo ugasiti. Ema više nije nosila iznošenu kecelju. Nosila je bijelu odoru, a njezine ruke, nekada ogrubjele od teškog rada, sada su s nevjerovatnom preciznošću ukrašavale minijaturne torte. Fakultet je privodila kraju, ali njezina prava strast bila je ovdje, u njezinoj vlastitoj slastičarnici. Tačno u podne zvončić na vratima se oglasio. Ušao je čovjek u odijelu, ali čim je zakoračio unutra, skinuo je sako i olabavio kravatu. Bio je to Toni. Njegov se svijet nije srušio onog dana kada je isključio telefon. Naprotiv, taj potez mu je doneo reputaciju čovjeka koji zna svoje prioritete. Njegova firma je procvjetala jer je počeo voditi srcem, a ne samo kalkulatorom. Kasniš 2 minute, našalila se Ema pružajući mu njegovu omiljenu šoljicu kave. Toni ju je privukao k sebi i poljubio u čelo. Imao sam važan sastanak. Dogovorio sam proširenje terase. Kažu da je Nada postala pretjesna za sve koji žele osjetiti malo prave čarolije. Dok su stajali tamo, okruženi mirisom uspjeha i toplinom doma, oboje su se sjetili onog utorka u starim Platanama. Onog trena kada je konobarica umornih očiju promijenila sudbinu bogataša, koji je mislio da ima sve, a zapravo nije imao ništa. Danas su imali sve, jedno drugo, zdravlje njezine majke i budućnost koja više nije mirisala na strah, već na najslađi početak. Atmosfera u slastičarnici bila je ispunjena mirisom vanilije i toplinom popodnevnog sunca, koji je ulazio kroz prozor. Emina majka je upravo izašla u stražnju prostoriju, ostavljajući njih dvoje same na trenutak. Toni je odložio svoju šoljicu kafe, ustao i polako prišao Emi, koja je brisala pult. Uz nježan osmijeh uzeo je krpu iz ruku i stavio je sa strane. Uhvatio je za obje ruke i duboko udahnuo. Njegov glas, inače čvrst i odlučan u upravnim odborima, sada je blago podrhtavao od emocija. Ema, prije 1 godinu dana ušao sam u jedan mali restoran, misleći da ima sve pod kontrolom. Mislio sam da se sreća mjeri brojkama i uspjehom. A onda sam ugledao tebe, djevojku koja je nosila cijeli svijet na svojim ramenima.
a ipak imala osmijeh koji je bio vrijedniji od svega što sam ikada posjedovao. Zastao je gledajući ravnu u oči, koje su se počele puniti suzama radosnicama. Ti si me naučila da se život ne broji u dionicama, nego u trenucima, kao što je ovaj. Uz tebe sam postao bolji čovjek. Ne želim više ni jedan dan, ni jedan uspjeh i ni jednu kavu popiti bez tebe, pored sebe. Ti si moja nada, moj mir, moj dom. Polako se spustio na jedno koljeno, dok je iz džepa vadio malu baršunastu kutijicu. Otvorio je, a dijamant je zaiskrio po svjetlima slastičarnice. Ema, hoćeš li me učiniti najsretnijim čovjekom na svijetu i pristati da ostatak života pišemo našu priču zajedno? Hoćeš li se udati za mene? Ema je pokrila usta rukama. Srce joj je toliko lupalo da je mislila da će svi u ulici to čuti. Kroz suze koje su joj klizile niz obraze samo je kratko uspjela izustiti da, 1000 puta Toni. U tom trenutku njezina majka je provirila kroz vrata kuhinje, brišući suze s lica, dok su prvi gosti koji su ulazili u slastičarnicu spontano počeli pljeskati.